Ja se ispričavam tom vozaču, evo ja ga nisam upoznao i ja se ispričavam, nažalost, išli smo snimiti nešto sasvim drugo, međutim dogodilo se treće. Društvo, evo malo edukacije, puštam video koji smo snimili za Automarket, za Hrvatsku televiziju. Šta se dogodilo? Radimo edukaciju i išli smo na najopasniji pješački prijelaz u Zagrebu, to je na Heinzlovoj ulici, gdje se nalaze tri trake bez semafora. I dogodila se nesreća. Kao vozač sam imao nekoliko situacija na tom istom mjestu i kao pješak. I onda smo rekli, ajmo ljude educirati, zato što zapravo jako puno pješaka godišnje gine iz istog razloga. Šta se dogodi? Tri automobila se voze usporedno i nisu poredani. Pješak pokušava preći. Kada jedan automobil stane, drugi ne vide zašto je on stao, a pješak uopće ne razumije da ga ovi ostali mogu pregaziti. To se inače uči u autoškoli, postoji jako puno simulacija na internetu, ali još uvijek se dogodi, nažalost, da needucirani pješaci i dovoljno needucirani vozači se skupe na jednom mjestu i dogodi se jedna slična stvar koja se nama desila. Ne? Ja sam bio oprezan na zebri, međutim dogodila se nesreća da je jedan automobil koji se vozio iza Honda Accord, neću reći koje tablice, Honda Accord je stala zato što je vidjela mene i kamermana. Što se ovdje dogodilo? Situacija je sljedeća. Prvo, ovdje se ne vidi kamerman moj i nas dvojica smo išli preko zebre. I ta Honda koja je trebala nastaviti, nije me trebala propustiti, vidjela je da se nešto događa, da neko snima. I taj vozač je stao, nije trebao stati, a ovaj drugi jednostavno naletio, nije dovoljno rastojanje držao do te Honda. I to je otprilike to. U tom trenutku smo mi pobjegli. Dakle, ovdje postoji nastavak videa. Međutim, nastavak videa je snimljen na proljeće, nakon dva mjeseca, jer smo mi rekli, ljudi, vrag je odnio šalu, dogodila se nesreća. Vozač koji je skrivio sudar može biti ljut na nas. I ako mi nismo krivi, može biti ljut na nas. Ajmo mi pobjeći odavde, pa ćemo onda kasnije snimiti nastavak. Ja se ispričavam tom vozaču, evo ja ga nisam upoznao i ja se ispričavam, nažalost, išli smo snimiti nešto sasvim drugo, međutim dogodilo se treće. Pouka svega je, vozite pažljivo, pazite preko pješačkog prelaza, gradu Zagrebu ili policiji mogu poručiti da na tom mjestu bi možda trebalo napraviti ili semafor, ili bi trebalo napraviti nadvožnjak ili pothodnik ili bilo što drugo za pješake. I to je otprilike to. Imamo puno stradalih na cestama i moje mišljenje je da još uvijek kao društvo nemamo dovoljne edukacione elemente da bismo smanjili broj stradalih. Nažalost. Evo još jedne opasne situacije koju sam i očekivao. Vozač Fiata me nije vidio od mrtvog kuta i niskog sunca i nije uspio stati. Da se iza njega nalazio još jedan auto, imali bismo i... Da li mi se nešto slično dogodilo? Nije mi se ništa slično dogodilo. Pazim dok vozim, znači da se vozim izuzetno pažljivo u gradu. Držim rastojanje. To je jedna od najvažnijih stvari, da možete reagirati na vrijeme. Rastojanje. Često mi se vozači ubacuju zato što mislim da imaju dovoljno mjesta između mene ili trube. Zašto ti sad ne stisneš gas? Vozim se puno defanzivnije nego što mislite, baš zato da izbjegnem nesreću. Puno vozača je na ovom videu rekli, da, ali nisi ti kriv. Pa nisi kriv, ili će te neko pobrat, ili ćeš ti nekog pobrat, a nisi kriv, uopće nije važno. Pokušavam izbjeći nesreću, evo da kucnem u drvo, do sad je bilo sve u redu. Crne točke u Zagrebu. Izuzetno puno. Crne točke u Zagrebu su Avenija Dubrovnik. 10 sati ujutro penzioneri pretrčavaju preko Avenije Dubrovnik. Strašno, doslovno strašno. Druga točka, mogu reći da je slobodno da je ova. I treća točka bi bila Radnička. Ograničenje je 60, međutim, ljudi se tamo voze 90 i 100 km na sat zato što su tri trake. I tamo isto ima jako puno i semafora i pješačkih prijelaza. Ono je po meni poprilično krivo napravljeno. Postoje određene prometnice koje su napravljene po pravilima službe, međutim nisu napravljene po nikakvoj logici. Ako ćemo recimo po prometnicama u Hrvatskoj, jedna od najnelogičnijih prometnica u Hrvatskoj je autocesta između Karlovca Rijeka-Zagreb, odnosno Karlovac-Rijeka. Zato što ako se samo malo zamislite, niste sigurni točno koliko ograničenje. Tamo ima jako puno različitih promjena ograničenja i nekoliko stranaca koji se bave inače prometom su bili ovdje, privatno, smo razgovarali, vele,
Kakva je ono prometnica? Ono, ne razumijemo uopće o čemu se radi. Vani jednostavno ne prolazi. Ili je 130, ili je 110, ili je 120, ali na većoj kilometraži. Ja mislim da se tamo jedno 30-40 puta do Rijeke mijenja ograničenje. A to je previše. Naročito za ljude koji ne poznaju tu cestu. Previše i za mene. Vozači i pješaci, otvorite oči i maknite mobitele od sebe.